Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Lijepo vas pozdravljam na početku današnje emisije Izdvojeno, u kojoj ćemo govoriti o svetosti. Koliko nam je ona dostupna sada, za vrijeme zemaljskog života, ili je svetost rezervirana za neke druge, a nama apstraktan pojam? Možemo li na zemlji provesti život živeći bez grijeha? Isključuje li svetost grešne ljude? Puno je pitanja koja se otvaraju pogotovo danas uoči svetkovine svih svetih. Jedan od povoda zašto govorimo o svetosti je i kratka analiza jednog fenomena koji je prisutan osobito među mladima, i to našim mladima u Hrvatskoj, koji zaista žele živjeti sveto. Još 2003. na Peščenici je krenuo jedan projekt koji je zapravo postao bdjenje u oči svetkovine svih svetih, da bi se kasnije, 2006. to zapravo pretvorilo u projekt Zagrebačke nadbiskupije za mlade pod naslovom Svetost pobjeđuje. I sad, kako svetost može pobjeđivati našu grešnost i koliko nam je ona dostupna? Večeras će nam protumačiti gost emisije Izdvojeno. To je pater Marko Šop, inače svećenik iz Družbe svećenika Srca Isusova, poglavar Austrijskog Hrvatskog distrikta. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Je li ovo teška tema i tema za nas, svetost? To je teška tema jer svi znamo da je za svetost potrebno nešto poduzeti. Ne da se ona se ne može sama od sebe nekako izliti na nas, nego moramo nešto učiniti. Evo, i samo ta nastojanja naša, ta neki naš napor, pitanje je kako mi to, koliko smo u dobrom smjeru usmjereni. Prva misao koju stavljamo na početku emisije Blaženog Alojzija Stepinca, Bog ne trpi one koji miruju, a predodređeni su za borbu. Vi kažete da prvo nešto moramo učiniti. Evo, nisam znao ovaj tekst. Ovo je za početak. Ali ovo je upravo to što sam rekao. Znači, nema stajanja. Znači, inače u duhovnom životu ili se približavamo Bogu ili udaljavamo. To je kao na rijeci. Ili se prepuštamo da nas rijeka odnese u propast, ili se borimo i plivamo uzvodno ili već u smjeru na drugu stranu preko rijeke. Tako da u duhovnosti nema stajanja. Moramo ići u nekom smjeru. Nema neutralnih. Mora biti akcija. Da, ne postoji neutralna neka zona. Neki misle da je katolici smo, pa smo mi kao neki neutralni nešto. Ne, katolici smo i idemo ka svetosti. Ili ne idemo ka svetosti, idemo u propast. Na svetost smo pozvani, jer u ostalom naš Bog je svet. Nego ono što me svakako zanima kad govorimo o svetosti, znači li svetost bezgrešnost? E, upravo tu se ljudi mogu zapetljati. Jer kada prvo gledamo one koji su nam neki uzori svetosti, tražimo te uzore, imamo ih u Svetom pismu. I mi nekako nespretno te svece počnemo predstavljati bez tijela, bez ovoga što mi imamo, ovo naše tijelo. A to tijelo je povezano sa nekim potrebama, sa slabostima, sa nagonima, sa osjećajima, sa puno slabosti. Svaki čovjek ima neku borbu i tu, ta ljudskost je povezana s tim tijelom. I ako od svetaca maknemo tjelesnost, onda ostane kao nekakvo biće nadnaravno koje nama je ono kao da je neki vanzemaljac, ono, znači nešto što je nestvarno. I često ljudi odu u ateizam zbog toga što takva svetost ili takav Bog bez tijela nije im prihvatljiv. Jer nije s ovoga svijeta, to nije to. Zato je potrebno sveca gledati kao nas ljude. A kad gledamo kao nas ljude, onda vidimo njihove slabosti. Vidimo apostole, pa oni će paliti sela, jer tamo Ivan i njegov brat su, kaže, Isuse, nisu nas primili u selo, da sad molimo Boga da gromovi spale selo. Kako paljenje sela? Pa Petar obećava, ja ću za tebe i u ovamo i u vatru. Petre, smiri se polako.
Tako da vidimo jedne ljude koji svašta bi htjeli, ali su, vidimo ih takve kao i mi, slabe. I mi želimo puno toga, ali vidimo da su oni ljudski, da su oni od krvi i mesa kao i svi mi. Tako da to je vrlo važno da svece ne oslobodimo ovoga što smo mi. Oni su isti kao i mi, ali su nešto drukčije radili. To što je nešto drukčije, to nas u stvari zanima. Naime, za mnoge vjernike svetost je još uvijek apstraktan pojam, rezervirana za neke druge. Ne možemo mi biti sveti jer smo ovakvi, jer smo onaki. Nikako da zavolimo sebe kao ljubljenu djecu Božju i da si damo šanse postati svetima. Da, tako je. Da. Upravo što sam ovo spomenio, kada počnemo gledati svece sa tijelom, odnosno prije svega trebamo Isusa gledati, koji je poželio imati naše ljudsko tijelo, da bude s nama u svemu jednak, osim u tome što nije griješio. Ali on je sve mučio se, znojio, plako, spavao, jeo, sve kao i mi. Znači, on je nama blizak i on želi, evo ta, ono što je moje iskustvo, najvažnija stvar je to imati Isusa, da je Isus sa nama. Vidimo nekako početak te svetosti Mariju i Josipa. Pa kako su oni, kako su oni živjeli? Mi isto ih malo nadnaravno, jesu nadnaravno, sve to sveti su, ali su bili zbilja jedna žena, jedan muškarac, jedna Marija i jedan Josip od krvi i mesa. Sa svim brigama, sa svim strahovima, sve ono što kao i svi mi. Ali oni su imali Isusa između sebe. I tu je njihova svetost. Isus je bio s njima. Isus je bio među njima. I taj brak i sve drugo, sve njihove slabosti, sve njihove ograničenosti koje imaju po ovome tijelu koje svi imamo, to nasljeđe od Adama i Eve, taj prvotni grijeh i sve ovo što je, svaka naša stanica ima svoje nešto što, na što nas tjera. Tako da bez Isusa u biti nema svetosti. Tako tamo gdje je Isus, i sad je pitanje da li je Isus sa mnom, gdje ga pronaći, ko mi daje Isusa. I to je isto evo, i zamka za nas svećenike i to da li mi ljudima dajemo Isusa ili sebe. To su nas uvijek u bogosloviji učili da se čuvamo, oni su to zvali, ja sam u Poljskoj studirao, guruizam, da ne bi od sebe napravili guru kojega će ljudi slijediti, nego moramo ljude dovesti do Isusa. I mi smo onda, ali i sami moramo imati Isusa da im možemo ponuditi tog Isusa. Ako nemamo Isusa, onda mislim šta ćemo im ponuditi. Mogu pjevati lijepo, mogu biti stand-up komičar. Možda bi čak ja i uspio negdje neki osrednji stand-up komičar biti, ali da li je to što Isus želi? Isus želi da njemu dovodimo ljude. A ljudi traže svete, svećenike. Evo, nedavno, prije nekoliko mjeseci zapravo bila jedna anketa i mnogi su se izjasnili da nam treba sveti svećenika koji će nas dovesti Isusu. Gdje rastu? Kako se formiraju sveti svećenici, pate? To ste dobro rekli. Prva stvar je formacija. Ali prije te formacije svećenik mora, mislim, svaki čovjek mora imati iskustvo Isusa. Jer mora ga upravo Isus pozvati u to svećeništvo. Ako on nema iskustvo Isusa i krene, i zato je isto veliki zadatak za one koji su u formaciji, koji su odgovorni za kandidate, da vide da li čovjeka Isus stvarno zove, da li on živi sa Isusom, da li ide u tom smjeru da će on drugim ljudima pomoći upoznati Isusa. Mi možemo biti i doktori, znanosti, i profesori, sve, a to ljudima ne treba. Jedna stvar što me fascinirala, u Poljskoj su još Ivan Pavao II, sveti naš veliki Ivan Pavao II, je kao papa dozvolio u Poljskoj da na teološkom fakultetu studiraju ateisti, znači oni koji nisu kršteni. Inače, da bi studirali teologiju na katoličkom sveučilištu, mora župnik dati preporuku, znači moraš biti kršten, moraš imati sakramente, moraš biti katolik da bi studirao teologiju. I on je dozvolio, mislim, 10 studenata da je bilo u pitanju. Mislim da su oni svi
svi završili teologiju i nitko od njih nije poželio biti kršten. Znači, nakon cijelog fakulteta postali su magistri teologije i to znanje koje su dobili na fakultetu ih nije dovelo do krštenja, do želje da postanu dio crkve. I onda su gledali, šta je sad ovo? Mi sve krivo nešto radimo. Znači, znanje ne dovodi ljude do Boga, nego Isusa su sreli, Isusom su se fascinirali, vidjeli su čudo, možda neko ozdravljenje, oslobođenje, sami su doživjeli čudo. Bili su pod snažnim emocijama, ali onda ih Isus zove, dođi i slijedi me, idi za mnom. Znači, i ovo čudo nije uopće, to je, Bog daje jednu posebnu milost i u današnjem vremenu puno ljudi imaju iskustvo nešto nadnaravnog. Ali nakon toga mora ići, idemo slijediti Isusa. Idemo gledati kako On to živi, kako On to govori. Od njega učiti se, biti što sličniji njemu. Tako da je. Imamo iskustvo prateći evo niz višemjesečnih papinih kateheza srijedom na općim audijencijama, gdje nam predstavlja žar evangelizacije za evangelizaciju, apostolski žar i zapravo izdvaja blaženike i svece običnoga života, liječnika koji se posvetio siromašnima, jedne ropkinje koja je oprostila svojoj osmorici gospodara koji su je maltretirali, jednoga sveca, najnovijega recimo iz prošle godine, svetog Charlesa de Foucaulta, koji je otišao u pustinju i zapravo nigdje, daleko od svijeta, reflektora i svega je postao sve. Dakle, nešto što bi običan čovjek rekao, što tu ima tako veliko. Ali zapravo u toj skrovitosti se živi svetost. Tako je. Jer svi oni su bili sa Isusom. Isus rekao, idemo sad tamo. Idemo skupa. Idemo zajedno. Nisu oni došli, ja bi sad mogao otići u pustinju, pa ću ja tamo biti neki faca. Nego Isus ih zove, kako ću ja to? Kako ću ja ići u pustinju? Ali se ti me zoveš, hajde idem. Idem, pokušat ću. Dogod me ti zoveš. Moje iskustvo, ja kad sam osjetio poziv, ja sam studirao elektrotehniku, znači meni u školi jedino išla matematika. Hrvatski, sve humanističke znanosti su mi bile ne teške, nego jednostavno nisam ja ta osoba. I sad Bog me zove biti svećenik, studirati filozofiju, teologiju, nešto što mi totalno ne ide i gdje nema uopće matematike. I sad gledajući racionalno, i ja sam jako i racionalan, i sad ja posložiš 1 + 1 = 2, mislim, Isuse, ja ne vidim kako ti to zamišljaš da ću ja biti svećenik, na koji način ću ja postati svećenik, mislim. Ali ti me zoveš, ako ne uspijem, ti si kriv. I to mi je dalo jednu, lakše reko, svalio sam na Isusa i u biti tako je bilo. On me proveo kroz cijelu formaciju i kroz još studirati u drugom jeziku, na poljskom, koji nije toliko lak jezik i biti 8 godina izvan svoje domovine i sve to, ali je cijelo vrijeme Isus uz mene. Koliko god ja možda nekad odlazio od njega, ali dogod sam bio s njim, on me vodi. I dan danas, puno puta, uz razne probleme, jedino to što je on sa mnom. Znači, ništa me ne bi držalo. Ja kao osoba vjerujem da sam sposoban da bi, kad bi napustio svećeništvo, da bi zaradio puno više novaca kao diplomirani inženjer ili sad magistar elektronike, ima mogućnosti za karijere i to je nešto što ja volim i što je u meni cijeli moj život, ta elektrotehnika i želja razumijeti kako što funkcionira. Ali Isus me pozvao vamo i ništa drugo mi nije važno. I dogod imam njega, ja mislim da u biti sve ove probleme, sve poteškoće su usporedne. I ta pustinja, i ratovi, i mučeništva. Pa mislim, ko bi normalan to izdržao? Da Isusa nema. Da Isusa nema, pa da. Zanimljivo je, prošle godine ste, promatrajući mlade koji su sudjelovali na misiji uopći bdjenja za sve svete, primijetili što se među njima događa i da zaista žele živjeti svetost. Jesmo li sada svjedoci jednog novog pokreta među mladima? Mnogi prihvaćaju izazov i života u čistoći. Rado se odazivaju u molitvene zajednice, u večeri slavljenja, pogotovo, evo recimo, u projekt Svetosti
svetost pobjeđuje, koji se odavno već proširio izvan granica Zagrebačke nadbiskupije, jednostavno osvojio mlade. Je li to znak ohrabrenja da stvarno imamo kvalitetne ljude koji se ne boje, kao što bi rekao Ivan Pavao II, visokog postavljanja ljestvice vrijednosti? Naravno, da. Da. Mislim, cijelo društvo, sve se mijenja, sve drukčije malo. U prijašnjim vremenima nije bilo toliko informacija. Ljudi su imali svoj život na selu, učili su se moliti, imali su tu vezu sa Isusom, sa Bogom, kroz nekakvu tradicionalnu molitvu. I to je bilo dovoljno. Ali sad su takva agresivna vremena da ljude, sve nas i mlade, sve odlači od Boga i sve ima puno više ponude da se ne odazovu na Boga. I s time su nekako izgladnjeni mladi. I oni, taj glad za Bogom je još snažnija. I ja mislim da to još onda rezultiralo je da se brzo zasite tim ispraznim stvarima i vide da to ne drži vodu, da nešto fali. I kada dođu slučajno na nekakav molitveni susret i vide to je to, to je ono za čim moje srce vapi, doživio sam napokon ono što sam tražio. Pronađu u biti Boga. I kad pronađu njega, onda ko će ih zaustaviti? Pa ja kao i pastoralac, ja više ne mogu ne mogu te mlade obuzdati koje oni imaju projekte, koje planove, koliko se angažiraju, koliko se posvećuju. Puno puta me sramota kao svećenika koliko oni imaju taj žar i želju. Mislim, mladi imaju inače taj polet i tu želju za djelovanjem, za akcijom. Ali mislim, to što pali njihova srca, to samo može Isus biti. Ne može neko, ko će i nagovoriti da sjede u praznoj, u nekakvoj sobici, u sred grada, da sjede sat vremena. Pa ko će ih zadržati? Ali u toj sobici je Isus pred presvetim. Pa oni bi htjeli još duže ostati. Njima nije dovoljno sat vremena. U tišini, bez ikakvih animacija, bez ikakvih pjesama, oni žele biti sa Isusom. Šutjeti s njim i slušati tu tišinu. Evo nam jednog sveca, još službeno blaženika, Karla Akutisa iz našega vremena. Dakle, milenijalac, mladić, 15 godina, umro od leukemije i to brzo napredujuće, ali ostavio sveti život. No, to nije bio život, bio sam svet 3 dana pred smrt. U stvari, to su nekakve temeljne postavke i osjetljivost za Euharistiju i osjetljivost za krunicu, ali ne život koji bi bio izoliran od svijeta. On je imao i vršnjake, i igre, i roditelje, i krug ljudi s kojima je normalno komunicirao. Kako komentirati, evo, tu odvažnost mladića današnjega vremena da stvarno se opredijele za Isusa, bez obzira što je svijet oko njih drugačiji? Mislim da on nije jedini. Ja i ove mlade koje spominjem, na početku smo spomenuli, svetost nije život bez grijeha, jer to nekad ljude obeshrabruje. Nekad padnu mladi u zamku da treba doći do tog stanja kad neće više ništa griješiti. I onda se psihički iscrpljuju se, jer jednostavno je to nemoguće. I nijedan apostol to nije doživio, da je bio bezgrešan. Nego se mora ispadat i shvatit. Evo, ja uvijek mi Petar mi je takav uzor. On je tako meni, ono, blizak je svima nama. Bori vamo, tamo, oče ovo, oče ono, sve će. Ja ću Isuse za tebe. Tu je egoizam. Da ću ja nešto svojim snagama. I onda kad se ispado, kada je vidio da neće ništa on, onda ga Isus samo pita jednu stvar: da li me voliš? Da li me ljubiš? Samo to traži od Petra. I to traži od svih nas. Prvo nam Isus pokazuje da nas ljubi i onda zove: a ljubi ti mene. Uzvrati mi tu ljubav. I to može biti onda na razne načine. I u igri, u nogometu, u slavljenju, u pjesmi, u svugdje. Ali je glavni smisao svega toga je da uzvratimo tu ljubav. Naprimjer, da imamo neku baku u obitelji koju svi vole.
I sad ona ima, ne znam, rođendan i cijela obitelj se okupi, napravi feštu i pjevaju baki i žele biti oko te bake. Ali sad zamislite, imate Isusa koji toliko ljubav nam daje i tolike već stotine godina nam udjelje ljubav, pa ko ne bi napravio feštu gdje ćemo pjevat, slavit ga i napravit za njega neku... Znači nismo tamo da se veselimo, nego radi njega. Okupljeni smo oko tog izvora uopće smisla našeg života i svega. Tako da to je, a to mladi vide i to mladi žele. Nekada su zbunjeni, nekada kada dođu do nekakvog otpora, nerazumijevanja često, ali mislim da ne smije se nitko obeshrabrivati. Spomenuli ste jednu riječ koja mi se čini velikom zamkom našega vremena, egoizam. Koliko egoizam može zarobiti dušu i zapravo biti kamen spoticanja na putu do Isusa i do iskustva Boga? Da, taj egoizam, odnosno možemo malo više reći oholost, je korijen svih grijeha. I ta oholost, to je nešto što je tako perfidno, zavuče se u čovjeka i čovjek misli da ima pravo do te mjere da kaže Bogu da on ne zna, da ja znam bolje. Kaže Petar, ne daj Bože, si normalan Isuse, pa nećeš ti umrijeti. I Petar ide govoriti Isusu šta bi on trebao. Isus gleda u njega i šta da mu kaže, makni mi se s očiju, idi od mene, Sotono, idi iza mene, vrati se na svoje mjesto. Valjda ja vodim crkvu, a ne ti. Juda isto, nije on Juda ništa bio ni bolji ni gori. Kad je onaj nardova pomast koja je skupocjena bila, sad ona tamo poljeva žena po nogama, pa Isus se kaže, nismo mogli to prodat, pa zaraditi novce, pa dati sirotinji. A Isus gleda, pusti. Ja mislim, najgore je to kad mi Boga idemo poučavati što bi on trebao. Pa Isuse, zar nisi ti mogao spriječiti nešto? Zašto nisi ovo? Zašto ni? I tu se uzdižemo iznad Boga. Ili neke zapovjedi Božje počinjemo mijenjati. Da to bilo nekada, sad ta zapovjed više ne postoji. Znači ja idem Bogu govoriti koje će zapovjedi vrijediti, koje neće. A ima i samo 10. I one sve nama pomažu, one nas sve odgajaju da budemo sretni, da budemo potpuni, cijeli ljudi. I onda kad ljudi idu, uzimaju ruke i počinju po svome cijeli taj odnos između nas i Boga mijenjati na svoj način, onda nastaje pakao, onda nastaje nešto nakaradno, izobličeno, deformirano i onda je to odbojno, onda je tu i nemir. Jedna agresija koju možemo primijetiti i non-stop nekakav grč, nekakva borba svojim snagama, svojim silama, opet taj ego, ja. I u Isusovo vrijeme bili su ljudi koji su htjeli osloboditi Jeruzalem od okupacije Rimljana, pa su organizirali terorističke napade, među njima i onaj Baraba kojega su oslobodili umjesto Isusa. Tako da je to tužno, ali to je tako. Eto, to je. Ali mnogi su sveci prepoznati nakon zemaljskog života. Znači li to da smo izgubili osjećaj za to lijepo što nekako uzdiže? Evo, na svetkovinu svih svetih spominjemo se svih onih koji su stvarno živjeli iskustvo s Isusom na zemlji, to iskustvo dijelili s drugima, ali službeno nisu kanonizirani. Sigurno tu ima i marljivih baka moliteljica, i vrijednih mama, i vrijednih mladih ljudi, i tata, i raznih službenika u svome zanimanju. Da, mislim da nama su potrebni ovi proglašeni sveci. Ja i tako zovem proglašeni, mislim, ima toliko svetaca koji nisu službeno proglašeni, ali oni dalje žive našim životima, zagovaraju, mole. Oni su svjesni što se događa sa nama. Kažu, kada se jedan grešnik obraća, cijelo nebo slavi. Znači, oni sve znaju, oni sudjeluju s nama u tom našem životu. Kada je Isus na gori Tabor se preobrazio pred Petrom, Ivanom i Jakovom, s njim je razgovarao Mojsije i Ilija. Znači, oni su, recimo, isto sveci koji su davno umrli. Sad Isus s njima razgovara
onome što će se dogoditi. Znači, oni zajedno planiraju i skori Isusov odlazak s ovoga svijeta, njegovu smrt mučeničku i njegovo uskrsnuće. Oni su živjeli svim tim Božjim planovima. Znači, tako da, što sam htio reći, da je ta svetost danas ovdje nije to nešto nadnaravno, ali ovi proglašeni sveci su nam potrebni. Proglašeni su jer su, na primjer, tražili smo njihovu pomoć i vidimo da je njihova pomoć došla, da se dogodilo čudo. Znači da je oni sigurno, ako im je Bog dao da djeluju, znači da su oni sigurno u raju. Tako da čim oni djeluju, znači da će su sveti, pa onda to čudo je obično uvijek potrebno da budu proglašeni sveti. Ali ne samo čudo, nego kada se traži, gleda život sveca, gleda se da li je imao smisla za humor, da li je bio normalan čovjek, da li kako je živio. Znači, mora se vidjeti da je bio zbilja čovjek od krvi i mesa, a ove nadnaravne stvari samo potvrđuju da oni dalje djeluju, da i dalje su s nama. Naš blaženi Karlo Akutis, evo jedan od najmlađih, je svetac u trapericama. Dakle, nema redovničko djelo. Imamo i svetih supružnika, bračnih parova, pa evo čak i s našega prostora. Dakle, uistinu je svetost moguća, nije rezervirana samo za pape, biskupe, redovnike, redovnice, nego stvarno svetost živi među nama. Evo ovaj habit može biti nekad zamka ljudima. Da ljudi kad vide habit, misle da je to svetost. To je samo uniforma moja. Nekad može biti bijeli habit, pa ono vidi ima kapuljaču, redovnika, joj vidi kako je svet. Nekad ljude možemo prevariti svojim odjelom. Ali upravo vidi se što je on radio. Meni je Pier Giorgio Frassati, jedan talijanski blaženik, svetac, on je isto nedavno proglašen blaženim. Isto fascinantno, jednostavan čovjek, kojega su u biti ljudi sa ulice, ljudi beskućnici pokrenuli, pisali peticije za njegovo proglašenje blaženja. Jer je on bio s njima. Često je dolazio kući bez cipela, bez jakne, jer je nekom dao. A bio je iz jako bogate obitelji. Njegov tato je bio vlasnik La Stampe talijanske. Tako da tata nije razumio, nije vidio tu svetost uopće, nije vidio tu svetost u njemu. Tek nakon smrti, što ste rekli, kad je vidio sve te tisuće beskućnika koji su došli na njegov pogreb, onda je pitao se, pa ja nisam uopće znao mog sina. Nije vidio tu svetost u njemu. Ona je bila jednostavna, bila je sakrivena, bila je u tim odnosima između njega i tih ljudi, između njegovog odnosa i Isusa. Tako da danas ti mladi koji idu sa Isusom, oni su sveti. I svaki čovjek koji ima Isusa sa sobom ide za Isusom. Ne tjera Isusa iza sebe, nego ispred sebe. On je pastir. A mi idemo za njegovim glasom, za njegovom riječom. Zato ti mladi koji god, bez obzira na grešnost, slabost, ograničenja, svet je onaj koji ide za Isusom. To je jednostavno. A da bi mogao prepoznati pravog pastira Isusa, treba slušati njegov glas, naviknuti se na glas i zapravo prijateljevati s njim u svakodnevici. Pater Marko, ovo kako ste vi sad o svetosti govorili, pa zapravo je prilično jednostavno. Da, je. Ne bi nam trebao biti udaljeni niti apstraktan pojam. Da. Da nema napasti, bilo bi puno jednostavnije, jer imamo normalno i kao vjernici znamo i postojanje i zloga duha i njegov plan za nas, jer Bog ima plan za mene, ali ima i taj napasnik koji ima plan svoj. A taj plan je propast, uništenje čovjeka, deformacija čovjeka, da čovjeka učini nesretnim. Nekad ljudi misle da je svetost biti trpit, biti nesretan, non stop nekakva žrtva. Žrtva je, ali Isus želi biti da budemo sretni. Želi da drugi ljudi vide, kaže, cijelo stvorenje oko nas vapi, želi vidjeti svjedoke Isusove, želi vidjeti svece. I kaže sveti Pavao za kraj, pa kaže, nemojte sablažnjavati pogane. Znači, budite im uzor svetosti, budite im neki poticaj na svetost.
Iz ovoga zapravo možemo zaključiti da je svetkovina svih svetih jedan izuzetno radostan dan, zajedništvo nebeske i zemaljske crkve, bez obzira što postoje u našoj zemlji još uvijek krajevi gdje se toga dana oblači crnina, zbog pastoralnih razloga, slobodnoga dana, neradnoga u državi, odlazi se na groblje, ali zapravo ne tugujemo, nego vjerujemo u uskrsnuće i slavimo zajedništvo nebeske i zemaljske crkve i prekrasno je svetkovinu dočekati u bdjenjima kao što čine mnogi mladi ove večeri. Tako. Hvala vam lijepa za ovako jednostavan govor o svetosti nakon kojeg stvarno možemo poželjeti biti sveti već ovdje na zemlji. Hvala vam. Neka vas Bog blagoslovi i učini svetim svećenikom. Jedno smo zaboravili, pater, a to je nismo spominjali bundeve. Naime, bundeve ne pripadaju ni na koji način svetkovini svih svetih, osim što su marketinški trik i dobre su za juhu. Da. To je ono nešto što je velika napast našega vremena, to je taj marketing koji nam odvlači pažnju na sporedne stvari. Da, to sam spomenuo da u biti ima puno stvari koje nas žele odvesti od Boga, od svetosti i nekako nas zabaviti. I oduzeti nam vrijeme, jer ipak u toj relaciji, u odnosu sa Isusom, u prebivanju s njime, moramo pronaći vrijeme, moramo biti s njim, ne možemo usput nekako spomenuti se Isusa. Zato i sve ove stvari, i marketing, i filmovi, i mediji, mogu oduzeti nam Boga, nekako stat između nas i Boga. Tako da i taj marketing može nas zabaviti, može biti nešto zanimljivo, ali koliko nam to služi da budemo bliže Bogu. Vi ste nama rekli gdje je središte, gospodin Isus, sve ostalo je nebitno. Hvala vam puno. Što se bundeva tiče, mi smo otvoreni specijalitetima s bundevama koje možete pratiti u našim kulinarskim emisijama, a u emisiji Izdvojeno pripremili smo se zapravo za svetkovinu svih svetih promišljajući svetost kao nešto vrlo blisko i za naše vrijeme. Na kraju emisije ostaje još pregled dana. Do idućega susreta, doviđenja. Prvi misijski laboratorij održan je u Zagrebačkoj župi Svete Male Terezije, a sudionici su tijekom događaja, između ostalog, mogli pobliže upoznati lik ove svetice, koja je, iako je bila klauzurna redovnica, postala zaštitnicom misija i misionara. Misijski laboratorij je jedna nova inicijativa koju smo pokrenuli u papinskim misijskim dijelima sa željom da na jedan drugačiji, malo kreativniji način upoznamo naše vjernike i sa misijskim djelovanjem, ali i sa likom Svete Male Terezije koja je zaštitnica misija, a ove godine slavimo njezin 150. rođendan. Tako da stavili smo jedan ovako malo generički naziv, misijski laboratorij, jer u laboratoriju se može iskemijati svašta novoga, lijepoga, pa smo stavili prvi i odlučili da bude slikarska radionica u nadi da će postojati i drugi i treći, a da će možda biti neka druga vrsta radionica u budućnosti. U ovom misijskom laboratoriju, evo već smo imali lijepi odaziv, bit će tu, odnosno tu jest jedno 15-20 sudionica i sudionika. Na početku programa Karmeličanke Božanskog srca Isusova scenski su prikazale život svoje susestre, Svete Terezije od djeteta Isusa, te su svima prisutnima približile njezin životni put. Ovaj događaj odvija se u sklopu obilježavanja Svjetskog dana misija, koji je obilježen u nedjelju 22. listopada. Proslavljen je po našim informacijama koje dobivamo sa župa vrlo kreativno, vrlo oduševljeno, svake godine nekako sa sve većim angažmanom, sa sve novijim idejama na koji način animirati naše vjernike koji onda u svojoj kreativnosti, u svojoj velikodušnosti doista pomažu i molitveno, ali i materijalno djelovanje naših misionara u svijetu. Kao što ste rekli, ove godine sve to bilo i pod posebnim zagovorom svetog Ivana Pavla II. Za kojeg možemo reći da, osim što je bio hodočasnik svijeta, da je doista bio misionar Božje ljubavi. Događaj se zbio u organizaciji papinskih misijskih dijela u Republici Hrvatskoj, a vrhunac je bio kada su sami sudionici zasukali rukave, te uz pomoć akademskog slikara Dražena Josipa Pavića na platno pokušali prenijeti lik Svete Male Terezije.
Prema svemu viđenom možemo zaključiti kako su sudionici ovog laboratorija vrlo uspješno pokazali svoje umjetničke sposobnosti. U župi kraljice Svete Krunice na zagrebačkom Borongaju trajni đakon velečasni Ratko Podvorac održao je koncert klasične gitare. Ovaj profesor gitare u glazbenoj školi Vatroslav Lisinski u Zagrebu na repertoaru između ostalog imao je dijela glazbenog genija Johana Sebastiana Bacha. Večeras sam svirao 4 suite Johana Sebastiana Bacha, u originalu namijenjene za lutnju, ovdje su prerađene za gitaru, i šakonu koja je iz violinske suite također obrađena za klasičnu gitaru. Nastup u župi u kojoj djeluje i živi uvijek je novi izazov, kazao je naš sugovornik te dodao da, iako je na domaćem terenu, to ne daje nikakvu posebnu prednost. Treba svoj posao na neki način ipak odraditi u punini i izuzetno je lijepo kada u Gospinu mjesecu mogu svirati Gospina čast, prihvaćajući sve ono što se događa i što dolazi kao jedan dar u ovo vrijeme koje zapravo od nas traži da se izložimo i da se na određeni način žrtvujemo i prikažemo i ono što činimo damo upravo na Gospine nakane. To je ono koje je zapravo bio i prvi motiv i razlog ovoga koncerta. Ovaj koncert dar je Gospi, a upravo mjesec listopad, mjesec je kada intenzivnije, no inače molimo Svetu Krunicu. Čitam Malu Tereziju koja zapravo govori da upravo u tim svim nekakvim svakodnevnim malim životnim poteškoćama koje se događaju posrtanjima zapravo prihvaćamo Boga kao onog kojeg trebamo upravo zato jer je on Bog, a mi smo maleni pa evo trebamo ga da nam pomogne, da nas uzdrži tome svemu. Tako da snaga, motiv, razlog i smisao svega ovog je upravo Bog. Kao i u Bachovoj glazbi koje, čini mi se, rekao, parafrazirat ću, da on piše note, svira note, ali Bog daje glazbu, Bog daje muziku. Tako da u tom smislu, evo, ja se nekako nadam da Bog na svoj način djeluje kroz ovaj koncert. Pljesak publike najbolji je pokazatelj kako su prisutni uživali u zvucima gitare, a sve u čast Gospi, kraljici Svete Krunice. Budi hvaljeno po sve vrime, naziv je koncerta tradicijskih napjeva pučkih pivača Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu, održanog u crkvi Uzvišenja Svetog križa u Sigetu. Otkako je zgrada KBF-a oštećena u potresu, za potrebe održavanja redovitih proba, pučki pivači se okupljaju u prostorijama župe Uzvišenja Svetog križa, dobrotom bivšeg župnika fra Roberta Perišića i novog fra Marina Kuzminskog. Stoga je ovaj koncert bio svojevrsni znak zahvale župnicima i župljanima te župe. Za repertoar možemo reći da se nama koji smo u ansablu malo duže, odnosno pogotovo cijelo vrijeme, kako i postoji, bilo teže odlučiti, pa smo napravili jednu veću anketu. Dakle, do sad smo u naših 56 koncerata koji su uvijek tematski nekako obilježeni kao Marijanski, Korizmeni, Uskrsni ili slično, imali preko na stotine izvedenih napjeva. Pa smo sve njih stavili u jednu anketu i sami članovi su zapravo izabrali ono što je njima nekako najviše priraslo srcu, pa smo ga nazvali kolokvijalno i koncert naših hitova i možda jednom od nama najdražih napjeva iz toga današnjega ciklusa, to je Pismu novu svi pivajmo iz Veloga Varoša iz Splita. Dakle, koncert sadrži, osim tih napjeva koji su i marijanski i iz Božićnog kruga liturgijske godine, uskrsnog obreda, pokojničkih obreda i drugih nama dragih napjeva, sadrži i svetopisamske tekstove i drevne prokušane molitve našega naroda kojima smo uspjeli sve te napjeve nekako kontekstualizirati, napraviti određene cjeline i, hajmo reći, tako povezati, tako da onome slušatelju koji je možda i prvi put i nije nikad ništa slično čuo, da može razumjeti zapravo o čemu se radi. A sve te molitve bit će mu poznate, sve su to tekstovi i svetih misa, obreda koji su ljudima, možemo reći, svakodnevni. Ansambl je nastao kao dio kolegija glagoljaško crkveno pjevanje i interpretacija glagoljaškog crkvenog pjevanja na KBF-u. Prije 5 godina smo započeli s radom, započeli smo sedmorica pjevača, danas ih je više od 20. Danas su to većinom bivši studenti, dakle većina ih je diplomirala u međuvremenu na Katoličkom bogoslovnom fakultetu ili na Muzičkoj akademiji i dalje nastavljaju, jednostavno imaju želju i volju nastaviti ovim putem. Dakle, mi pjevamo hrvatske tradicijske pjesme, crkveno, dakle crkveno pučko pjevanje koje i dan danas u malim zajednicama njeguju, dakle, ljudi, pojedinci iz te zajednice. Ono
to najčešće smo fokusirani su dijelovi godine, crkvene godine, dakle korizma nam je nekako najupečatljiviji dio repertoara, također Božić i Advent, isto tako marijanski cijeli opus i plus imamo i također i pjesme iz drugih dijelova godine. U ansamblu sam od samih njegovih početaka, dakle kao student Katoličkog bogoslovnog fakulteta upisao sam predmet. Sve je zapravo krenulo preko jednih dana crkvene glazbe gdje je profesor Čaleta imao predavanje baš na istu temu i to je bio neki prvi poticaj da se takav predmet na kraju i na fakultetu vrati. Kao glazbenik koji je studirao crkvenu glazbu, to mi je bilo nekako, možemo reći, normalno usmjerenje. Dolazim također iz sredine, iz centralne Bosne, u kojoj također ima sačuvanih brojnih primjera pučkoga pjevanja, pa evo sve to bio jedan razlog. Za uključivanje u ovaj ansambl sam se odlučila preko svojih prijatelja koji su također pjevali u ovom ansamblu i čim sam došla na jedan koncert koji je bio u travnju 2019. u Palmotićevoj, odmah sam rekla da mi čim se oslobodi mjesto, odnosno čim bude nekakav novi ciklus, da mi kažu da ja dolazim i jednostavno kad ste sa ljudima koji njeguju takvu glazbu, koji vole takvu glazbu, jednostavno vas povuku taj svijet i ne možete van njega. Toliko je prekrasno. Skladbe koje izvodimo su svaka je posebna na svoj način, izvodimo ih iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Posebno nam je čast kada odemo održati negdje koncert, otpjevati neku pjesmu baš iz tog mjesta i vidjeti reakcije ljudi, kao što smo na primjer imali koncert za Jurjevo u Gornjoj Stubici. Ljudi su pjevali s nama i stvarno su bili oduševljeni. Koncert je okupljenoj publici pružio istinsko uživanje u vrhunskim izvedbama tradicijske glazbe, a imao je i dobrotvorni karakter. Prikupljala su se sredstva za obnovu orgulja u župnoj crkvi u Sigetu.